Na Krimeji su svojih 90 minuta odigrala dva protivnika koji finiš sezone odrađuju za prestiž. Niti se mogu uključiti u borbu za vrh, niti mogu groziti vlastiti prvoligaški status. U takvim okolnostima, unatoč rezultatu koji sugerira neizvjesnost, znatno bolje izdanje pokazali su gosti. Orjen Dubrava 0-1. Damir Milinović bio je bez požutjelog Kristijana Pučka, pa je od prve minute o napadu Krimećana zaigrao iskusnik Vedran Gerc. Prvi prijete gosti preko svog napadača i igrača utakmice Džemala Ibišija. Kiks crvenih na njihovoj polovici, lopta u prostor, Ibiši gađa i baš zamalo promašuje donji desni kut vratiju Karla Berkovića. U 22. Marton ubacuje s desna, Ibiši nadskače oba svoja čuvara, a Berković sjajnom intervencijom jedva vadi loptu iz svog desnog donjeg kuta. Nešto nalik prigodi Orient je u prvom dijelu stvorio jedan jedini put. Centar šut s desna, Andruš Forljuga utrčava na peterac, pa glavom puca u glavu Vinka Cerovca. Mogla je Dubrava na odmor otići s barem 1-0, ali opet je daleko najbolji Orientov igrač, vratar Karlo Berković, spasio domaće iz svog lijevog kuta, nekako izvukao pokušaj Frane Maglice s ruba kaznenog prostora. Poluvrijeme bez golova, a Orient je svoju najbolju šansu promašio nakon 9 minuta nastavka. Veldin Hođa radi nered na desnoj strani zagrebačke obrane, šalje povratnu na 15 metara, ali lopta se odbija na jednoj neravnini krimejskog travnjaka, pa vara kapetana Gerca koji ju posve sam, umjesto u mrežu Marija Mustapića, šalje preko vratnice. I 7 minuta kasnije Dubrava, koja je onako bila opasni protivnik, dolazi do vodstva koje joj je, kako se na kraju pokazalo, bilo dovoljno za zasluženu pobjedu. Džemali Biši, kao na lakšem treningu, po lijevoj strani prolazi trojicu protivničkih igrača, loptu vraća na peterac, gdje ju potpuno sam čeka, pa u mrežu šalje Muhamed Algul. Domaći su Dubravi uspjeli dozvoliti situaciju koju nije mogao izvući čak ni njihov fantastični vratar Karlo Berković. Orjen Dubrava 0-1. 6 minuta kasnije Zicera za 2-0 ima Borna Marton, koji s desna loptu šalje pored istrčalog Berkovića, ali i pored desne vratnice Orientovog gola. Crveni do kraja stvaraju dvije prigode za poravnanje. U 82. je Emanuel Črnko pucao u zagrebački blok, a u 86. Riječani traže i ne dobivaju 11 terac. Priča na Krimeji završila je zasluženim trijumfom Dubrave i jednim bespotrebnim naguravanjem i vrijeđanjem u kojem je sudjelovalo 10 igrača obje momčadi nakon jednog duela Vidasa i Martona u kutu na Orientovoj polovici travnjaka. Orientov je ovo bio treći uzastopni domaći poraz. Krimejčani u zadnjih 8 utakmica imaju jednu pobjedu, 2 remija i 5 poraza. Pa šta reći, opet smo izgubili na domaćem terenu, evo to je već postalo ajmo već standardno, ono da na domaćem terenu loše igramo nego što igramo u gostima, međutim, bez obzira što smo danas izgubili, mislim da je možda bilo najrealnije neka nula da bude podjela bodova, međutim, evo, tamo kad smo drugo polovicu počeli malo igrati, kad smo se malo ono povezali, došao taj nespretni gol, posle smo pokušali, jer sve je to bilo stihijski, nismo uspjeli, nula druge, još moramo se skupiti, ima još 2 kola do kraja, neće biti nimalo lako, ali bez obzira na sve to moramo naći dodatnu energiju, dodatnu snagu, jer kažem, čekaju nas još 2 utakmice, finale Županijskog kupa, tako da to treba odraditi, onda otići na odmor, kao da ne bi neko pomislio da već sad sve na odmor, gleda sam ovo još traja do kraja. Šef zagrebačke struke prezadovoljan. Izdanje njegove momčadi na Sušaku drži jednim od uopće najboljih ovosezonskih. Odlična utakmica, imamo sreće, namjerio se na nas kad smo imali izuzetno dobar dan, to je nam jedan bolji sa ovoj sezoni, naročito prvo povreme, osim same završnice, ali poslije lopte, zalaganje, trčanje, igra, nas je sve razveselilo kod ovog dobro. Veznjak pobjedničke momčadi, Matija Fintić. Pa mi smo normalno zadovoljni s pobjedom, ovoga, kako ste rekli, bila je stvarno tvrda utakmica, ono muška kako se veli, bila je i klizećih i na kraju i korneru točnja, ali normalno mi idemo zadovoljni. Daleko najbolji Orientov pojedinac, fantastični vratar Karlo Berković. Nažalost, ne znam ni sam više što da kažem. Još jedna utakmica razočarajuća za sve nas. Mislim da stvarno nemamo sreću za njih par utakmica, stvarno lopta ne želi u gol, evo. Svi zajedno smo u šoku, idemo se napri prvi što bolje znamo i da čekati Zmijavce, probati da ćete pobjede nakon, ne znam, nijako da napokon spokojimo malo više bodova i da se maknemo iz one ispadanje. Berkoviću je njegovo individualno dobro izdanje nebitno. U ime momčadi ispričao se svima. Lako za mene, svi zajedno smo
jedna ekipa i svi se zajedno gledamo međusobno sa čovjeci na utakmici, tako da evo, stvarno meni je jako krivo i ne znam ništa da kažem. Evo, stvarno mi je žao za sve. Isprike svima, navijačima, klubu, predsjedniku, stručnom stožeru i nadam se da ćemo pobijediti sljedeću utakmicu i zapapriti Dragovoljcu na proslavu prvaka, jer smo sada vidjeli da su izgubili, ne znam kod toga, ali nadam se da ćemo malo zapapriti i da ćemo uzeti gore 3 boda, a sve zajedno 6. Neuvjerljivi Orijent u subotu gostuje u Zmijavcima kod Kroacije, a Dubrava dan kasnije na svom stadionu dočekuje lidera druge hrvatske nogometne lige, hrvatskog Dragovoljca.